Tomašević, nekada najveći kritičar Bandićevih populističkih poteza, danas ih prepakira pod etiketu zelene strategije i ovo smo smišljali čak čitav mandat. Besplatan prijevoz za djecu. Za vrijeme Bandića to je bila financijska katastrofa. Danas vizionarski potez. Koja je razlika? Bandić je barem bio originalan, dok Tomašević prepisuje i prodaje nam staro pod novo. Ali vrh svega je da besplatni prijevoz stupa na snagu, pazi sad, u travnju 2025. godine. Točno kada su lokalni izbori. Tomislave Tomaševiću, nisu Zagrepčanke i Zagrepčani toliko naivni da će nasjesti na ovako jeftine i prozirne populističke pokušaje bivših aktivista da zamažu oči ljudima koji već 4 godine promatraju kako uništavate grad Zagreb, a punite svoje džepove sa stotinama milijuna eura preko donacija svojim udrugama. Pretvorili ste Zagreb u septičku jamu, a uvjeravate nas sve u neistine koje bez imalo srama govorite u javnosti i medijima. Znači, Tomislave, shvaćate li poantu? Znači, shvaćate poantu.